Sanja. A čije su dokumente, čovječe? Čije su dokumente? Vi jedino šta ste uradili? Ste li vi kršteni? A onda nije krst primjenja za vas, ljudi. Vi jedino šta ste uradili? Uhapsili rasvjetu. Zatvorili i uhapsili. Vi nikog uhapsili nijeste bez rasvjetu. Potpuno je uhapsili, zamračili. Stavili na nju cenzuru. O čemu vi pričate? O namještenim tenderima. Eklatantan primjer namještenih tendera je rasvjeta Nikšićka. Mi smo ugradili rasvjetu, pa raspisali tender, pa skupština donijela odluku po završenom poslu. ako to bude, ko smislio još, vjerujte da je taj model, ja mislim, ni najveći fondovi koji se bave akvizicijama nijesu smislili taj model. 23. avgusta donosimo predlog da skupština donosi odluku o rasvjeti. A 7. juna 75% završeno rasvjete. Gdje ste to ljudi čuli? Šta je ovo?